Ovo je 5 gradilišta nogometnih stadiona u Hrvatskoj u 2026. godini. U Slavonskom Brodu gradi se prekrasan stadion koji će imati 10.000 sjedećih mjesta. Iako su radovi trebali prvotno biti završeni prošle godine, izgradnja južne tribine i rekonstrukcija glavnog terena još uvijek nisu gotovi. Ono što je sigurno je da će se radovi nastaviti u 2026. I Opatija će dobiti svoj novi stadion. Nešto manje od godinu dana gradi se stadion u Opatiji vrijedan 4,5 milijuna eura. Riječ je o stadionu koji neće imati uvjete za najviši rang hrvatskog natjecanja, ali će imati 800 sjedećih mjesta. Kako stvari stoje, stadion bi trebao biti završen već ove godine. I ptice na granama znaju, Bjelovar će dobiti jednu velebnu arenu koja će moći primiti 5.000 gledatelja. Projekt će koštati 13 milijuna eura, a osim nogometnog stadiona tu će se nalaziti prva zatvorena streljana za našeg olimpijca Mirana Maričića. Kako je najavio gradonačelnik Dario Hrebak, radovi počinju u ožujku ove godine, a bit će završeni u srpnju dogodine. U Velikoj Gorici, nedaleko od Zagreba, gradi se i HNS-ov kamp. Imaće 4 nogometna terena i jedan mali stadion od oko 1500 gledatelja. Radovi bi trebali trajati 2 godine, a trenutačno se postavlja čelična nadstrešnica te izgrađuju tribine. Svakako najveći stadionski projekt je onaj u Kranjčevićevoj ulici u Zagrebu. Dio tribina već je vidljiv, radovi napreduju punom parom, a sve bi trebalo biti gotovo 2026. godine kako bi mogla startati i gradnja Maksimirskog stadiona. Projekt vrijedan 44 milijuna eura uključuje osim stadiona još i trg, parking te uređenje okoliša. Bilo je to sve o stadionima u 2026. godini. Pratite nas i dalje na portalu Bauštela.hr.